i tako je upravo i krenula od ideje do realizacije. Vrlo brzo smo to napravili i evo večeras ćete biti svjedokom jednog po meni vrlo uspjelog singla. Kao što je već rečeno, autor teksta za pjesmu Moj Sisak i ja je Siščanin Miljenko Žamarija. Autor glazbe je famozni prvi pjevač Divljih jagoda Toni Janković. Ideju je imao sam Miro Dimić. Od njega potiče ta ideja. Sad ne mogu se sjetiti kako se zove gospodin koji je pisao tekst. On mi je donio tekst, ja sam na taj tekst napravio glazbu i tako je to sve krenuo. Evo, u sklopu ove škole, da bi to bilo zgodno, da bi to bilo prigodno, ta pjesma i tako, eto, da to. Pa večeras ćemo na promovirati. To je ono, klasični rock, a što bi drugo, što bi drugo nego tako, eto. E sad, za one koji su zaboravili ili nekim čudom ne znaju tko je ovaj čovjek koji je sada govorio, eto vam malog podsjetnika. Ja sam Ante Toni Janković, nekadašnji pjevač grupe Divlje jagode, hoću reći zapravo prvi pjevač grupe Divlje jagode. Vjerojatno se neki stariji gledatelji sjećaju pjesama Jedina moja, Krivo je more, Autostop, Ne želiš kraj i tako dalje, Patkica i tako, to su bili hitovi u ono vrijeme, a možda i sad. Evo sad se vaš kolega prisjetio pjesme Sjećanje, to je pjesma sa prvog albuma Divlje jagode i tako dalje. Za mene osobno najveće čudo bilo otkuda Toni Janković u Sisku. Sasvim slučajno, to sam preko mog prijatelja ovog Adonisa Dokuzovića, bubnjara, prvog bubnjara Divljih jagoda, slučajno, sasvim slučajno, Miro je navratio u šop dole u Zagrebu i onda priča da li malo radio sa mladim pjevačima, onda je to meni bilo onako jedna nepoznanica. U stvari radio sam nekada kao nastavnik glazbe, ali to je bilo davno, davno. Ali to da sam baš radio direktno baš sa mladim pjevačima i tako dalje, to takvo iskustvo nisam imao. I onda sam rekao, zašto ne, ajde da nešto i ja naučim, jer to je tako.